Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Dobro večer, dragi ljudi. Krenut ćemo odmah s razgovorom sa našim i vašim prvim večerašnjim gostom. Imamo još jednoga. Nakon njega naš prvi gost je profesor dr. Mijo Nikić. Profesore, dobrodošli u našu emisiju ili Pateru, dobro nam došli. Hvala lijepo, pozdrav vama i cijenjenim gledateljima. Da. Evo, mi kad smo se dogovarali ono o čemu ćemo razgovarati u emisiji, mislili smo ovo ono, međutim nekako se samo od sebe, kao i uvijek ono kako to u životu biva, nametnulo ovo nasilje koje nas svakodnevno, svaki dan čujemo bar jednom ili dva nasilna čina i to vrlo teška. A evo vi ste kompetentan sugovornik na tu temu. Magistrirali ste dubinsku psihologiju u Rimu na Papinskom sveučilištu Gregorijana. Da. A doktorirao sam na Katoličkom bogoslovnom fakultetu ovdje u Zagrebu na temi nove religioznosti. Da, predajete na Teološkom fakultetu? Na Filozofskom fakultetu Družbe Isusove na Jordanovcu da predajem psihologiju religije, povijest religija, a na Teološkom odjelu istog fakulteta ili Filozofsko-teološkog instituta predajem predmet eskatologiju, dakle ono što nas čeka poslije smrti i sama smrt te teme, i još sakramente bolesničkog pomazanja i ispovjedi. Da. Pa evo, dragi gledatelji, moći ćete se i vi uključiti sa svojim pitanjima ili komentarima. Molila bih vas da budete što koncizniji, tako da što više vas stigne se uključiti u emisiju. Pa evo, šta nas čeka posle smrti? Poslije smrti... Ja sam u šali rekla imao života prije smrti. Život poslije smrti ovisi o životu koji sad živimo. Mi prelazimo u jedan drugi način postojanja, ali ljudski je duh po svojoj naravi besmrtan već sada, a onda smrt pogađa tijelo, ali duh ostaje neuništiv. I evo mi vjerujemo, to praktički sve religije vjeruju, to je srž svake religije, vjerovanje u zagrobni život. I od kako čovjek zna za sebe, dakle i najstariji generacije imali su tu vjeru. Naime, ti pogrebni običaj da ljudi sahranjuju svoje mrtvace sa nekim znakovima da će oni i dalje poslije smrti živjeti. Znači, to je prisutno uistinu u svim civilizacijama i u najranijim vremenima. Znači, to je jednostavno jedno vjerovanje generacije čitavog naroda, čitavog svijeta u biti. Ateizam je novije generacije, ateizam. Danas ima negdje 2% na svjetskoj razini ateista, jedno 9,4% agnostika prema jednoj vjerodostojnoj statističkoj obradi. Prema tome, to je ipak zanemariv dio u usporedbi sa velikim dijelom i danas ljudi koji načelno vjeruju sad koliko i žive u praksi, ali ipak ne mogu se pomiriti s činjenicom da smrću sve završava. To ljudski razum jednostavno ne da, ili kao što je lijepo rekao Pascal, koji je stvorio jedan dokaz iz opklade za postojanje Boga, pa je rekao da je pametnije vjerovati da Boga ima nego da nema. I onda je lijepo usporedio dvojica, jedan se kladi da ima Boga, drugi da ga nema. I kaže Pascal, uvijek dobiva onaj koji se kladi da ima Boga. Zašto? Jer ovaj koji se kladio da nema Boga, ako ga nema, kad umre, nema ni njega ni Boga, nije ništa ni dobio ni izgubio.
Drugi koji se kladi da ima Boga, ako Boga nema, nema ni njega ni Boga, nije ništa ni on ni dobio izgubio. Ali, kaže Pascal, ako ima Boga, onda ovaj koji je tvrdio ovdje da Boga nema, izgubio je sve, treba stati pred Boga i odgovarati za svoj život ovdje. A ovaj koji je vjerovao da ima Boga, on dobiva nagradu, život vječni. Prema tome, čisto logički on razmišlja i kaže daleko ti je bolje i pametnije vjerovati da ima Boga, jer tad može samo dobiti. To je malo računđijski. Dobro, ali je zdrav razum je tu uključen koji hoće reći da je, jer danas se agresivno nameće jedna ateistička ideologija da je bolje ne vjerovati, odnosno da su oni kao više ili znanstvenije ne vjerovati ili to nije istina. Imamo velikih znanstvenika koji su bili vjernici, konačno naš Ruđer Bošković, najveći naš genijalac na znanstvenoj razini, bio je čak i svećenik Isusovac. Evo, ovo je pitanje, sad razgovaramo s vama kao sa psihologom. Otkud potreba da se ide vrijeđati tuđe svetinje? Pa svako malo te nekakav plakat koji upotrebljava djevicu Mariju, pa vidjeli smo šta se dogodilo kada su ovi pravili karikature proroka Muhameda alejhi selam. Čovjek je najosjetljiviji na tom religioznom području i tu zbilja treba i ona krajnja tolerancija, odnosno poštivanje, ne samo tolerirati čovjeka, nego ono u što on vjeruje, ne smije se to omalovažavati, vrijeđati, karikature praviti od toga. Ne moraš se s tim slagati, možeš imati svoje uvjerenje, ali poštuj čovjeka i ono u što on vjeruje. Da. Ali nažalost zato bi trebalo imati jednu emocionalnu inteligenciju i imati jedno istinsko poštenje, biti odgojen čovjek, kulturan, da to ne radi. A nažalost vidimo kakav je život, da je malo emocionalno zrelijih, inteligentnih osoba. Da, pa evo, dolazimo na našu temu, a to je ovo nasilje. Juče je bivši suprug ubio svoju bivšu suprugu i njenog partnera pred djecom. Danas gledala sam na televiziji, susjedi iz sela govore kako je se on bio pomirio sa tim sadašnjim partnerom svoje bivše žene i niko nije očekivao da će se dogoditi to što se dogodilo. Onda prije smo imali skreće se pozornost na veliko nasilje i agresivnost među školskom djecom, pa smo imali slučaj ove djevojčice koja se ubila zbog vrijeđanja, izbacivanja iz grupe. Šta nam se to događa i zbog čega? Događa se... Da, i pali ste mi danas na pamet kad sam se vraćala u špici kući. Ja sam rekla da na veliku većinu vozača ljubi bližnjeg svoga, ko sebe samog se ne može. Ne može se primijeniti. Ja, ali evo, to je ipak jedan zahtjev. A što je najgore dame, neke, one su bile najagresivnije, najviše se svađale, strava. Čovjek je uistinu jedna velika zagonetka i malo je ljudi koji poznaju sebe. Nije badava u grčkom na jednom hramu u Delfima pisalo gnoti auton, upoznaj samog sebe. Malo je ljudi koji sebe poznaje i malo je oni koji imaju sebe u kontroli. To su slobodni ljudi. Slobodan čovjek je onaj koji zna raspolagati svojim emocijama. Lijepo je Aristotel već davno rekao, kaže, lako je se naljutiti, to može bilo tko, ali rasrditi se u pravo vrijeme na pravu osobu i na pravi način, to mogu samo emocionalno inteligentni, emocionalno zrele osobe, a takvi je nažalost malo u populaciji danas, a vidimo i program školski ne ide tim putem, ide se puno na ovu naobrazbu i potrebna je naravno, ali je zanemaren odgoj srca, odgoj emocija.
I onda ako djeca u školi, najprije u obitelji, nažalost, vide krive modele ponašanja, a onda u školi ne uče to primarno ili se možda uopće, ne znam, ili ima gdje koja škola da ima predmet ili makar izvan školski neki predmet, ali da ipak to uče kako postupati sa svojim emocijama. U Americi imaju sada neke škole i neki eksperimentalni programi gdje se uče kako prepoznati svoje emocije, emocije drugih, kako ih artikulirati, izraziti riječima, kako stvoriti jedan model ponašanja na temelju emocija drugih i svojih vlastitih, i to silno onda pomaže da kasnije osobe mogu imati kontrolu nad svojim nagonima i svojim emocijama. Evo, očito ti primjeri koje ste spomenuli, da se radi o osobama koje nisu znale kontrolirati svoje emocije, i taj vulkan u nama koji provali, a ako nemamo mehanizme izgrađene da ga kontroliramo, može otići u krivo. Nije badava Freud govorio da je agresivnost i seksualnost kao dva najjača nagona. On je doduše čitao čovjeka sveo samo na to što je isto krivo. Čovjek ima i duhovnu dimenziju, ali je istina da je ta agresivnost silno jaka. Ona se može i potisnuti, može se izraziti impulsivnim ponašanjem, a može se i potisnuti, što isto nije dobro. Pa imamo na vani nekada ljude koji su jako mirni, blagi, previše poučeni u sebe, a onda odjednom taj vulkan agresivnosti potisnute provali i onda napravi veliku nesreću i sebi i drugima. Ili, a i drugi je model da je neko stalno agresivan, uopće ne kontrolira sebe, ne pravi barijere tome nagonskom ponašanju, pa da čak je uvjeren da on ima pravo. Tako, dakle, fali mu taj istinski odgoj srca, odgoj emocija, odgoj osobe. Pa šta napraviti? Evo, mi smo imali slučaj oca koji je došao u razred i napao na profesoricu, na nastavnicu svoje ćerke, zato što je ona njoj navodno zaključila ocjenu koja je slabija od one koju je on priželjkivao, i on je mislio da je njegovo dijete maltretirano. Naravno, ali mnogi roditelji kažu da je nastalo nekakav pravi lov na nastavnike i da roditelji često nisu uopće kritični prema svojoj djeci, nego dolaze i pred djecom se obračunavaju, uglavnom verbalno, a sad nažalost i ovako fizički, sa svojim nastavnicima, i kako taj čovjek, kakav može imati autoritet. Šta nam se to dogodilo? Zašto roditelj a priori smatra da je njegovo dijete u pravu i ono nekritički napada na svakoga ko kvari tu nekakvu idiličnu sliku? Dakle, opet se radi očito o nepoznavanju i sebe i svoje djece i o manjku istinskih vrednota. Recimo, osoba koja ima sustav vrijednosti, onda će vidjeti nije najvažnije da moje dijete sad ima prolaznu ocjenu, nego da istinski bude izgrađena osoba, da sama nauči raditi, biti poštena, a onda će ocjene doći same po sebi. Ali ako je njemu bio glavni cilj da ona mora proći i onda i na silu da to provede, to očito ne funkcionira. Dakle, fali taj odgoj najprije u obitelji, to je ipak temelj cjelokupnog razvoja, i ono što naučimo u prvim godinama života, praktički u prvih 7 godina, mi steknemo jednu životnu filozofiju, a to znači naučimo način kako rješavati probleme u životu. A onda tek krenemo u školu sa 7 godina da nešto naučimo, a već smo naučili ono bitno. Postavili smo tračnice po kojima ide naš vlak, odnosno naš život, donošenje naših odluka. Sad, ako je u tim prvim 7 godina života bilo obiteljsko ozračje, puno ljubavi, prihvaćanja, razumijevanja, ljubav muža i žene, dakle oca i majke, i pravi jedna toplina i ljubav i odlučnost u odgajanju također djeci. Nije dobro ni djeci sve popuštati, onda da imamo male diktatore, od njih stvorimo, nego ih naučiti da se zna i odricati nečega kako bi mogao steći kontrolu nad sobom i onda kasnije imati jedan dobar, normalan, plodan život, posebno u međuljudskim odnosima.
Evo, znači, fali dakle taj odgoj u obitelji, a i kasnije u školi, kao što smo rekli na početku, fali i taj emocionalni odgoj, a silno je važan. Čak su istraživanja pokazala da djeca kasnije u životu puno bolje rezultate postižu ukoliko imaju razvijenu tu emocionalnu inteligenciju. Više od onih koji su inače bili na visoki kvocijent inteligencije, ali im fali emocionalni odgoj i zrelost, nego su radili impulsivno po prvom impulsu i diktatu nagona i emocija. To se jednostavno talenti unište ako nema dobroga odgoja na emocionalnoj razini. Sad, što bi trebalo napraviti sa dječjim međusobnim nasiljem, jer oni se ponašaju kao da su u čoporu, pa ima uvijek neka voditeljica ženskog čopora i voditelj muškog čopora i stvarno su opaki. Ja sam malo pogledala komentare, bar ono što je bilo dostupno, i gledam i slušam kad idem, kad gledam klinci šta pričaju, to stvarno... Da, poznat je kod mladih da oni nemaju svoju stabilnost u sebi i izgrađen sustav vrijednosti i istinsku slobodu, nego ima ipak krhkost, ranjivost, labilnost. Sami su nemoćni kao pojedinci, ali kad se udruže i isto žele, onda osjećaju neki način da mogu vladati situacijom, da mogu ostvarivati svoje želje. I nažalost, ako tada nemaju dobre ideje, ako nemaju dobrog vođu, i onda mogu otići u krivo, onda destruktivne sile koje su u svima nama, one dolaze onda na prvo mjesto, ako nema istinski drugih vrednota i nekoga koji ipak odgaja i pravo usmjeruje te mlade. Dakle, fali im to usmjerenje i prave vrijednosti. I evo da rezimiramo, dakle, u školi nedostaju Nedostaje posebno taj emocionalni odgoj. Evo, ja mogu reći jedan primjer. Rađeni su neki eksperimenti s djecom. Kad su jedan zadatak ostvarili, onda im je rečeno, evo, tko hoće odmah sad može dobiti jednu čokoladu, dobiva. Da. A to dobivate svi, ali tko hoće čekati recimo 2 sata dobiva 2 čokolade. To je jedna vrlo lijepa metoda da se nauči odgađati onaj užitak prvi i stječati unutarnju slobodu. I bilo je djece koji su odmah uzeli čokoladu da pojedu, a bilo i oni koji su shvatili bolje dobijem 2 i onda su išli okolo trčati, bili nervozni, ali izdržali. A to je jedna dugotrajna studija koja je praćena su ta djeca i onda se vidjelo da zbilja ti koji su znali odgoditi užitak, nego znali su i čekati, biti strpljivi, silno bolje rezultate u životu kasnije postizali u svom profesionalnom životu. Prema tome, evo, to fali taj odgoj već u djetinjstvu, u školi, da imaju, da shvate kako nije važno što prije odmah dobiti, zadovoljiti svoju potrebu, nego znati malo biti strpljiv, odgoditi užitak, to znači povećati unutarnju slobodu. Da. Evo, profesore, hvala vam što ste bili naš gost. Vidimo se za jedno 3 tjedna ponovo. Evo, idemo na jedan blok reklama pa nastavljamo s emisijom. Ostanite s nama.